Meni red ovo kako se dobili u ovim materijalima. Ukoliko ima neki primjedbi, ali stavili smo pod šestu točku, to je razno, možemo pokazati koliko bude neki prijedloga za dopunu dnevnog reda. Ima primjedbi? Ko je da? Hvala lijepa. Prije nego što krenemo sa radom, imam izuzetnu čast i zadovoljstvo pozdraviti naše goste. Kao prvo predsjednik županijske udruge umirovljenika Srednje Bosne, odnosno županije Središnja Bosna, gospodin Slavko Katalan. Molim da ga pozdravim. Dalje, imamo gost nam je predsjednik Saveza županijskih udruga sa sjedištem u Mostaru, gospodin profesor Ivan Kul. I na kraju, naš načelnik koji je naš vjerni pratac već nekoliko godina, koji nam pomaže, donira nam. Nismo ušli u proračun, ali on to nekako namiri, gospodin Matić Tomislav. Hvala lijepo. Sve opcije možete. Ukoliko želite sada ili kasnije da se obratite, pa izvolite, Slavko, hoću li sad? Evo ja mogu, neću poslije obratiti. Ja vas sve lijepo pozdravljam. Drago mi je doći u Vitez, pošto je ova udruga veoma uspješna u zadnje godine, otkako vi radite. Na čelu sa uredom i sa predsjednikom i skupštinom. Svaka vam čast, sve bolje i bolje rezultate dajete i to je samo za pohvalu. Želim vam uspješan rad i fino druženje. Hvala. Dobro, evo ja ću kratko prvo da vas pozdravim i ovdje i vas, da vam zaželim uspješan rad skupštine. Drugo, pozdravit ću i goste koji su ovako, pa kažu neki fino, neki malo ružnije vremena stigli. Uvite danas da će mu boravak u Vitezu biti ugodan. Treća stvar je nešto o radu svake udruge i općenito radu svih nekih segmenata društva. Jako je teško danas organizirati i nešto dobro voditi. Sjetimo se mi tu u svoje kuće, pa znate gdje tu neko koji stanu u obitelj, teško je. Pa onda, ne znam, ulaza u zgradi, pa teško. Pa općine, pomoge, šteri, ali ne pričamo o državi, mislim da je nam taj posao baš nikad ne. Ali evo ovdje ima svijetu primjera tako gdje zaista jedna, vjerojatno možda i najbrojnija udruga kad je članstvo u pitanju i evidencija i plaćanje članine, jel kaže, što je član, član plaća članine, jel tako. Mnogi se hvali tim nekakvim svojim brojem, ali mislim da je ovo ovdje najbrojnija udruga koja funkcionira u Vitezu i što je najbolje funkcionira dobro. Koja je poruka, koja je ideja, kažem, jako teško organizirati bilo koji rad. To s tim se susrećemo na svakom koraku. To znači, treba imati malo znanja, malo bolje, malo želje, truda unijeti, da ta priča dobije svoje nekakve osnovne konture, da postoji nekakva status po kojem se radi, da postoji želja, ideja i prostor gdje se provode sve te nekakve zamisli. I onda sve to kad se sklopi, mislim da dođemo do onoga do čega je došla ova udruga. Naravno da uvijek može bolje i drugačije, to ćete vi vjerojatno kroz skupštinu malo konstatirati, malo nisam vam gledao da imamo radne materijale, ali mislim da ovo što imamo ovdje u Vitezu sa ovim ovdje vodstvom i sa ovom ovdje udrugom, onaj vjerojatno bi trebao biti i svjetli primjer onima koji bi trebali puno više uložiti da ovo društvo bude bolje. Vi ste na neki način ono što bi rekli vrhunac iskustva, odnosno ljudi kad dođu u mirovinu su sa nekakvim načinom iskustva, onaj došli i kreirali neku udrugu da bi najčešće pomogli svojim članovima da bi osigurali ono što možda ostali segmenti društva nisu, što nije dobro za one druge, a opet dobro za vas. Nadam se da će i drugi se malo više ugledati na ono što ovi ovdje naši najiskusniji članovi
rade, tako da će rad svih na razini općine, ovdje govorim prije svega općine, biti malo bolji, a ona osnovna ideja svega što radi, od općine do države, treba biti da život svih stanovnika, pojedinaca u ovoj zemlji, u ovoj općini, bude danas malo bolji nego juče, a opet sutra malo bolji nego danas. Ja se nadam evo da ćemo uz zajedničke napore, ono što vi osmislite i zamislite, a malo uz potporu svih nas koji smo na neki način zaduženi za onu drugu materijalnu stranu, život svih naših stanovnika, pa time i članova udruge vaše biti malo bolji i elegantniji nego što je to bio u nekom svijetu. Još jedan put vam želim ugodan ostatak ovog ovde, dana, uspješan dan Skupštine, hvala što ste me zvali, evo, živim i radosni bio. Hvala. Hvala lijepa našem načelniku i s ovim bismo završili uvodne riječi koje su naši gosti prezentirali i predlažem da krenemo sa radom. Prva točka dnevnog reda je, kao što ste i vidjeli, izvješće o radu udruge njene tijela za 2019. godinu i ja bi objedinio, jer tu ujedno, tako smo i do sada radili, i po dva izvješća o financijskom poslovanju udruge u prošloj godini. Pa u diskusiji da se ne rasplinjemo pojedinačno, znate se šta smo radili, to je vezano uopćno u financijske pokazatelje. Ukoliko se slažete da... Hvala lijepa. Ja bih kratko obrazložio, prvo kad kažemo financijski, izvješće o financijskom poslovanju, automatski smo i rekli šta su radili i kako su radili. Kao što vidite ovdje, osnovice, to je jedna stavka koja nam je ovako, koju ne možemo planirati, ali moramo uvidjeti, ovdje moramo ostati pare za, odnosno novce za isplatu članovima obitelji umrlih nekih članova. U prošloj godini nam je umrlo 56 naših članova. Da. Tako da ne možemo ovdje pojedinačno reći koliko smo po porodici, odnosno obitelji, dali, jer imamo tri nivova isplata za ove osnovice. Ukoliko članu, to vjerojatno svi vi znate, ja još jednom da ponovimo, zbog javnosti, zbog naših gostiju, umre supružnik, obitelj dajemo, odnosno članu, 100 dolara. Kad umri član naše udruge, dajemo obitelji 200 maraka. I ima treća solucija gdje su članovi i jednu i drugu od supružnika, onda dajemo 300 maraka. Time stimulišemo da ne bi se desilo, recimo, ako kaže u jednoj obitelji dovoljno je da je suprug član, supruga ne mora. Ovako smo postigli da imaju interes da se učlane jedno i drugo. Socijalna potpora, to smo ostavili, kao što znate, 50 maraka za one, ako se razvoji, dođe do bolnice i tako dalje. 100 puta smo do sada ponovili. Ukoliko se neko čuti da komšija, prijatelja, rođaka razvoli, nemojte čekati. Dođite, uvijek smo otvoreni ovdje kod Franje, Franje to isplaćuje odmah, isti dan, u roku, u stvari bere do 10-12 sati, svakim radnim danom, osim subote, nedelje i blagdana. Vi znate vrlo dobro da Uskrsnica, prije nego što smo mi formirali ovu skupštinu, nije bilo božićnica, nije bilo izlaza. Ova godina, odnosno protekla, je, ja mislim, najuspješnija od osnovnoća uvijek. Samo prvi ovih 5 stavki, ako me pratite, ovim, i tu još kad bi dodali za 12, točno besplatno poslali uz pomoć našeg
naših budućih predsjednika, županijski i savjet županijski, u Reumar smo poslali 12 besplatno na liječenje. I sad, sad i pet stavki, preko 50.000 maraka smo dali. A ukupan prihod od članarine protekle godine, da je na broj članova 1500 članova, po 3 marke iziđe 54.000. Znači, sve ove ostale stavke dole smo namke ili na neki drugi način, da li donacija, da li i tako dalje. Poznato vam je da je jedna od najuspješnijih akcija koje smo proveli izrazio. Zadnji puta, blizu 400 ljudi smo ovaj odvor minuli. Oni koji su bili gore, ne trebam ništa govoriti, znaju kako je. Koji nisu bili, vidjeli su na snimkama razno razno, na YouTube, na Facebooku i tako dalje. Imamo Slavka Svog, imamo Lovezu koji nam objavljuju i naš Perica Strukar koji je naš. Usput da kažem, čuo sam da Rimić je operiran u Zagrebu. Živim. Ovi troškovi tu, nažalost, oni se povećali zato što puno više ovaj, materijala se troši, onda i struja i troškovija. Kupili smo i televizor, ovi da ljudi kad dođu imaju tamo osim domina da se može pogledati. I na utakmice, neki film, tako da. Ukoliko ima neki još pitanja, ja sam tu na raspoloženju kao i moji kolege, predsjednik, zastupnik i tajnik. To bi bilo ukratko. A znate, oko drva najveći problem je nama drva. Nije problem u našoj organizaciji, problem što nema Viteška šumarija, nema dovoljno nego moramo ići gornji, donji vak, Bugojno, čak smo išli u Pojnicu i Krešovu. Ipak više smo za prošlu godinu 725 ljudi podmijeti, odnosno obitelj ovdje. To je jedna stvar. I druga stvar, smanjena je pojedinačna količina. Ovaj direktor koji je sad gore znao to svako najbolje, da li su zajedno idemo gore na ugovaranje, on ima nekakav svoj sistem rada da ovim, daje udrugama početku određenu količinu drugu. I kad njegovim planom ne mogu svi biti obuhvaćeni onoliko koliko je potražnja, on skida 10%, 5%, 15% od svake ljudi. Međutim, u nas je najveći problem bio, zato što smo prije 45 godina 200 ljudi pisalo drva, da bi ove godine dostigli 855 ljudi je naših članova pisalo povrijedno drvo. To je rekord, svi rekorda, ja mislim, i morali smo smanjiti, evo Slavko, predsjednik je bio sa mnom kad smo se borili, što bi rekli, isto na pijac. Pravili smo šest, bilo onako šest i pol tamo, ali nema. Nismo dobili, ono koliko smo dobili, toliko smo i upisali. Moram naglasiti jednu stvar. U protekloj godini, kroz razne vidove, da li kroz božnice, uskrsnice, socijalnu potporu ili smrtovnice, drva ili banje, preko između 1700 i 1800 imena je imalo neku korist od ove godine. Vi ćete se vjerovatno zapitati otkud. Bliže je 1800 nego 1700. Otkud kad ima 1500 članova. Prosto zato što je neko išao i na izlet, ali dobio i božnicu. Tako da taj broj da je raspored, jer je dobio i uskrsnicu i išao u banje, primjer radi, tako da. Jer je socijalnu potporu dobio, ali još tako. Ove godine, ja molim sve ove povjerenike naše i zahvaljujem se na ekstra dobrom radu do sad, da u ovoj godini
koja, za koju mislim da će biti još bolja nego što je bila ona prethodna. Ispravimo ono gdje nisu, ima vjerovatno negdje neko zaboravlja od onih starijih članova. Pa nije nikad dobio ni božnice, ni uskrsnice, da tu namirimo ove godine, da pokušamo iznevirati koliko toliko, da svak osjeti valjda podne tri mažu svoje članovine. Ako ste me razumili dobro, nemojte vi sad isključivo te. Opet inak ima prednost stariji i bolesniji, šta ja znam tako, koji potrebiti. Ali da vodimo računa da je naš unikav nije imao nekakvu pomoć da se ove godine to popravi. Ne znam šta još da vam kažem. Da, jednu stvar nisam rekao još. Alan, meni nam palo prije par godina da štedimo pare, da dok je zimski period, vidite, vi znate da je tek jedna rata, prekrat treba biti tek druga rata jedna država. Mi smo i prošle godine smo davali, ali ove godine smo 20.000 maraka dali prije nove godine čovjeku da ima, da nađe goriva, da plati radnike, da ne stoji, a zima je bila takva. I moram reći, sa današnjim danom isporučeno je to 38 članova država. To pređe 1350 kubika. Od prilike, ja sam mislim su na većinu računao, oko 45% ugovorene količine nisu već dosjeći. Jedna rasta ljudi od njega. I opet imamo problema s nekim žuri, svak da dobije što prije. Međutim, nadamo se da će mi izboružiti. Ako bude ova dinamika isporuke, ja mislim da kraja 6 mjeseca za druga. To bi od prilike jesu. Da, da. Oko 1350 maja tamo. To ko zastavim povijek pitanja, ja otvoram diskusiju povijek prijatelja. Antu, izvoli. Ja vas isto svi pozdravljam. Ja bi imao za Božićnice i Uskrsnice samo jednu. Nećemo dođu ljudi koji dobiju Božićnicu i Uskrsnicu, dođu ljudi kod predsjednika i kod tajnika. Pa oni nešto kao su socijalna pomoć, nisam dobio, nisam baku, nisam ako... Meni je drago što mene predsjednik nazove, dobi tajnik. Nazovite me za tu osobu, nemojte vjerovati puno, ja vodim sad spisak, ja mislim da svi vodite spisak. Hoće ljudi malo slagati, hoće malo, ne znam šta će pričati. Tako da, eto, to je jedino što se tiče toga. Uglavnom, ja... Da, upravo neke tako stvari, hoće i slagati. Nisam ja dobio, mislim, ružno je reći, ja sam mlađi da reklim stari čovjek da laži, da tako tu osjećam se malo neugodno. Ali drago mi je što me upitate, a ja ću se pojasniti što bude, jer ja vodim spisak. Ne mora neko reći, ja dobio prije šest godina, a dobio prije tri godine Uskrsnicu ili tako neke stvari. Vi znate da se ja ne nježam. E, jak to ne, ja mislim da se svi povjerenici susreću sa tim stvarima. Znači, ukoliko se sjetim, da je neko zagorenen, mi im da... E, to bez dalje, vodimo mi spiskove, vodimo sve da vam neko sad uđe pa da vas... A ja nisam dobio, pa nešto govorim protiv povjerenika, ima brate povjerenika, što nije meni došlo, da se pojasno, ja... Slasno se. Eto, to je to. Hvala. Ja sam lapsus napravio malo prije kad sam govorio, 321 je izvučen u kući, a 17 je ovih dovučeno gore, ima loša sutra, pa sam ja jedno sa ovim prijevodnikom dogovorio da on sve poreže za četiri ture koja ne lažu.
kad kažem ne valim trola su šuplja i tako dalje, koji ja sam sa njim dogovorio, da je on pokuša ili sebe ostaviti ili da ih proda nekom drugom, a kad budu platiti, da je dobro da je izbilo. 17 na ogrijevu njegovom, gore još ima na hlaka, za isporučiti, to će ovi dana biti isporučeno. To pa vrijeme se popriša. Znači 321 član je izučeno iz kuće. 320? Da, da. Puta 4. To je skoro pola, ja to znači 1350. Ali to je jedan mjesec. Ne, ne, nisi ga. Ja, to je dobro. Ima li još neko da treba da li je? Filmer je to. Ne može bi bolje. Molim vas, ima li još nešto neko da li ide? Nema, samo. Možemo li? Evo, izvolite predsjednici, koliko? Želim prije svega da zahvalim predsjednici koji upravi vašoj što smo pozvali. Drugo, ovo je treća općina u kojoj načelnik općine je nazočan na našim sastancima. Dakle, velika hvala gospodinu što poštuje ovu strukturu ljudi koji su, kako smo malo prije rekli, iskusni i pokupili sve ono što je društvo moglo dati. Ja bih morao vam nešto reći o stanju u kome se trenutno nalazi. Vi dobro znate da do izglasavanja novog zakona nije se znalo niko pije, niko plaća u federaciji. Taj zakon kao da nije pravljen za nas, nego za nekog drugog. Nismo mogli održavati mirovinu, znači mirovina je padala iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu, zato što nije bilo nikakvog usuglašavanja. Samo ću reći da je u posljednjih 10 godina, dakle do 18. dva puta povećana mirovina po 5%. Možete biti za 10 godina 10%. To je katastrofa. Međutim, ovaj zakon je to regulirao i 15.4. svi znate da se vrši usuglašavanje. Ono iznosi do sada, ako uspješno bude, bit će i više možda, oko 3-3,5%. Međutim, mi nismo zadovoljni sa stanjem koje je u federaciji što se tiče odnosa plaće i mirovine u federaciji. Plaća i mirovina se razlikuju za 2,5 puta, odnosno 2,25 puta je plaća veća od mirovine, ako dodamo benefite, onda je to oko 2,5. To znači da svaki uposlenik u prosjeku živi bolje 2,5 puta od nas. To je žalostno za jednu državu, za stanje u kome se mi nalazimo. Stoga smo mi u 8. mjesecu prošle godine pokrenuli jedan pismeni zahtjev predsjedništva Saveza za povećanje mirovina izvanredno i ne samo zakonski izvanredno, koja postoji mogućnost, nego i mimo zakona, to znači nekom odlukom. Čemu se suprotstavlja premijer, jer na zadnjem sastanku u kome smo prisustvovali, bio je i moj kolega, i mi to zajedno nastupamo, Slavko, i kad smo izlagali, mi i ovi kolege iz Sarajeva, onda je on odmah po završetku rekao samo zakonski. Ako budemo gledali samo zakonsko povećanje izvanredno, onda stanje će ostati jako dugo ovako ili malo bolje. Zašto će ostati? Pa zato što su zaostaci jako veliki. Dakle, 2,5 puta. Mi tražimo da to bude 65% od prosječne plaće. Dakle, naša prosječna mirovina trebala bi biti najmanje 65%.
Iako prije rata mirovine su bile 85% od plaće. Znači, mi idemo malo skromnije, računajući da su to ogromni milioni pa i milijarde koje trebaju. Sada se isplaćuje godišnje preko 2 milijarde za mjesec. To je istina da je to veliko. Ali nismo mi krivi što su umirovljivali i koga treba i koga ne treba. Tako da je to katastrofalno. Ja ću podsjetiti, jer svi znadete da su mirovine jako loše, najniža 371, zajamčena 465, prosječna mirovina sa ukupnim stažom 40 godina 460, za 5 maraka manja od ove. A prosječna cjelokupna mirovina je 418 maraka. Ako je plaća 940 maraka, što je u prosjeku, to varira malo od mjeseca do mjeseca, a naša ova je 418, onda taj odnos pokaže upravo ono 2,5 puta. U federaciji je zaposleno trenutno oko 533.000 ovih zaposlenika, djelatnika, a nas je 420, sad skoro i 425.000. Znači, taj odnos je vrlo loš. Zašto? Pa na jednog umirovljenika, ili bolje reći za jednog umirovljenika, radi 1,6 djelatnika. To u Europi nigdje nema. U Europi je prosjek najmanje 2:1, a najčešće 3. Ne možemo se mi porediti par sa Europom, ali ovo je stanje za nas neizdržno. Stoga smo mi tražili izvanredno povećanje. Zakonsko izvanredno povećanje je kada je država, dakle federacija, u 2 godine 3% BDP. Dakle, 2 godine uzastopno BDP iznad 3. I ako nema kumulativnog manjka u federaciji. Dakle, tada može, a ne mora, da federacija da povećanje. Ako se oslovimo na ovo povećanje, opet će to biti put do rješenja ovoga našeg pitanja, da se koliko toliko, a rekao sam 65% mi tražimo, primaknemo prosječnoj plaći. To će ići teško, tu je kolega Slavko Skivce, borimo zajednički gore i tu nadamo se da ćemo, a i jesu kolege u Sarajevu, isto tako za rješenje ovog našeg pitanja, gdje smo mi glasniji što se tiče zahtjeva, jer smatramo da je zaista ovo mizerno i minimalno. Evo, to sam htio samo da malo upoznam, da se trenutno borimo, a oni nas ne čuju. Prvi put je naš dopis otišao 26.8. a primili su nas 11.11. Dakle, pustili, iako smo poslije u evidencije slali i tako dalje. Ali kad smo došli gore, to je bilo baš čudno i smiješno, ja bih to tako rekao. Dnevni red nije sadržavao naš zahtjev da se raspravlja o povećanju izvanrednog mirovina. I kad smo završili, mi smo ostali uporni, Sarajevo i mi, da nastavimo sa našim problemima, i to smo mi sve
predstavili, dakle, pored onog pismenog, rekli smo i usmenu, malo i šire, tako da je tad gospođa Mihićević, ministrica financija, rekla, slušala i kaže, ja pojma nema zašto sam ovdje došla, nisam spremna, ne mogu razgovarati, a šta je? Oni su, ona je bila na nekom sastanku i oni su ajde i s nama. Ne zna je ona nama trebala, najvažnija nam je ona. Da nas planira i da ostane i želimo nešto. I nije ovaj, mogla ona ništa reći, pa su predložili, odnosno direktor nije bio predložio da se za mjesec dana nađemo ponovo. Miličevićka je rekla da ona ne može to garantirati, da će biti spremna ni za mjesec dana. I evo, kao što vidite, od 11.11. prošlo je toliko, nisu nas pozvali. To je trenutno stanje naše borbe koja je za sad neuspjela. Nadam se da ćemo uspjeti. Sam zapravo sam nešto smo sad odbjeti. Da, sad smo napisali pismo koje će danas otići. I ponovo tražimo sastanak i tražimo rješenje našeg pitanja. Hvala vam lijepo. Ako što me ima... Hvala gospodinu Kožu, predstavljujući katalog gospodina Slavka. Izostavio, on je osim što je predsjednik županijske udruge Vanonika i predsjednik Skupštine Saveza županijskih udruga Vanonika. Tako da zaboravio sam to na glasu. Prihvatamo je, jel da, Bogu našeg predsjednika. Dobre informacije. Da. Borite se, idem. Samo dalje. Da. Ako treba pomoći... Predlažem da pređemo na sljedeću točku dnevnog reda. Možemo objediniti glasanje za ove prve dječje? Možemo. A ako zapisnik ćemo pođemo? Možemo. Ko je ta? Hvala lijepa. Idemo, a ja opet predlažem da objedinimo plan rada i plan financiranja za ovo. Lakši nam je najprati. Kao što vidite jednog prijedloga financiranja za ovu godinu, prvih pet stavki, otvornice, socijalna potpora, uskrsnice, božnice i troška uznosa, sredstvo povećali. To su uglavnom davanja članovima ove prvi pristav. I nadam se da ću mi to ispuniti. Za Banje nam je opet ostalo, ove godine su ponovo dobili 12 besplatnih. Ovo ostalo, mi troškove predviđamo od prilike na osnovu prošlogodišnjih troškova, a oni mogu mogu se ili manje ili veće stavke. Da ovih prvih pet stavki koje idu uglavnom za davanje članova, mi ovdje moramo pred novce za osmrnice, ali nikad ne znamo koliko će. Samo sreće da će bar se raspoložiti. Socijalnu potporu isto tako smo povećali jednu ciklu. Nadam se da ćemo opet onu jednokratnu pomoć kad neko se razvije po 50 maraka. Da, za uskrsnice smo povećali davanja. Znači, predvidjeli smo do 200. Međutim, voćemo računa, pošto sad zadnja mirovna kad je bila, nisu odmah uplatili nama članarinu. 15 dana nam je kasnila uplata članarine i ono novaca koje smo mi dali kao avans
za prevoz ogrjevnog drveta, pa ono što ćemo mi namiriti, kad oni uplate ono, kad su odvrdeći članova, nismo. Tako da ćemo biti oprezni, ali neće pare, neće novci propati. Ukoliko manje damo za Uskrs, odnosno za socijalnu pomoć, više ćemo imati mogućnost za Božić. Tako da moramo biti oprezni. U prošlom mjesecu smo bili na najnižoj točki na računu 400 maraka. Ali nije zapalo, nije. Uglavnom to je bilo to, znači vidite to igru. Cipara, ono što damo kao avans, mi smo odmah vrlo brzo, čovjek imao potrebe da li osim onog avanca 20.000, još dva puta, jednom 10.000, jednom 5. Zadnje dvije rade koje zaspijevaju za onaj koji odbija nama za drva, ne dajemo, znači jer smo već unaprijed dali, i one nas sama prispijevaju za Božić. Uskrs. Da Božić. Jer u 9. mjesecu, 5. 9. mjeseca zadnja rata, na 8 rata se odbija. Znači zadnje one dvije rate, tamo imamo već sredstva obezviđena za najmanje 200 Božića. Čak i ja mislim da ćemo ove godine prijeći 400. Ali dvotom potrebno. Nećemo žuriti da ne bi slagao. Bolje je polako, ali još uvijek svakodnevno kontaktiram je za drva, za isporuku drva. To nam je najveća boljka, a ovo ostalo sve od prilike onako kako planirali, skoro 100% ispunjava ono što smo predali. Znači, od banja, Božićnica, socijalne potpore, Uskrsnica, sve ide. Zato, da, u planu jedino nam je ta uvijek spona, međutim, najvjerojatnije da će ove godine biti na vrijeme isporučena, samo manje. U odnosu na zadnji 4-5 godina učestvovalo se broj ljudi. Toliko ja za sad, ukoliko bude nekih prijedloga, pitanja i tako dalje, tu otvaram diskusiju za ove dvije točke, treća i četvrta, plan rada i plan komentiranja uzimlje za ovu. Hvala. Ko se javlja za riječ? Sve jasno. Reagiranje sa terena, jednom molom ljudi, čuli su navod da neke udruge organiziraju izlete, odlaske na more. Pa sam vidio ovdje da je odvojeno recimo za izlet skoro 5000 maraka. Pa sam nešto konto uzeo da uz pomoć, ako se to organizirao, uz pomoć veće učešća umirovljenika i uzeo u financiju odvoje ovakav iznos da se crkva iša da bi se moglo to realizirati kada je svaki koji želi ići. Ovo da bi ukinuli u Ne, ukinuli. Tako je raspoređenje sa terena. Te pokušajte dole organizirati, mi ćemo kao učestvovati. Ti da ne možemo mi financirati. Ne traže ljudi. Ljudi traže isto. Primjer radi da će
Učio sam sa 100-200 maraka spremicu, kao njima vam se zvorijeti jeftini ovaj, aranžmana. Može u privatnom. I u prijatelju. I ljudi traži onaj da se to ispita preko, baš udruge, čuli su izvrstvači tako. Da. Da se to organizira ako može, ona vam se zvore, ima zainteresirani, pa eto, da se uradi nešto na to. Vidite, mi... Da, možda ima oni prve jedne ljudi, da ima ljudi, da imaju male, da se... Ma nije sam, hoće neki. Vidite, mi za vlast tu financiramo 15 tako, koliko je troško napravimo gore. A 15 ide po članu. Šta bi 15 maraka koje bi mi pomogli za izlaz na more, to, ne, to je nikam, to je kao. Mi organizujemo Vlašić, u stvari izlog na Vlašić, nama je Gusovaća jedan autobus, je li tako bilo, organizovala jedan autobus s nama na Vlašić. Tako i autobus, jedan iz Viteza, ko želi sa Gusovaćom, kad oni organizuju i taj more, znači mi kad bi sabrali, mi smo pokušali, ali nismo sabrali jedan autobus. Da. Da što? Mi nismo sabrali, to u ljudi nismo sabrali. Da, ne moramo sabrati, ali to su ljudi da ide sa Gusovaćom na more. No, mi radimo skupaj. Jer je teško, skup je aranžman za 10 ljudi, za 40 je pili i pili. Hvala, evo tako. Oni pravi te izlete našu. Organizacija izleta na more se mora odmah početi rad u prvi sječe. Znači, od sječa se mora tražiti aranžman, dole i to. Znači, mi smo u Gusovaću svake godine ide dva autobusa, išlo je vaših članova s nama. Dakle, sad smo dogovorili Crikvenca, hoteli, Jadran, hoteli Crikvenca, oni sad drže Bašku polje, Bašku vodu dole, oni hoteli sve to sve. Mi smo s njima ugovorili sad trokrevetne sobe i dvokrevetne sobe, za 100 ljudi, po 2 autobusa. Znači, to će koštati ove trokrevetne jeftinije, dvokrevetne skuplje i tako to. Znači, to se mora odmah sad, na početku, znat ko će ići, ko će neće, koliko treba ljudi i to je. Novaca je on dobro rekao, oko 200 maraka. E, to je ono. Da. To je sve u skupu. To je tako. I opet druga u onoj stasi. Evo, nešto. To se mora ovom sjeći. To ćemo vidjeti, vidjeti. To ćemo razvojati na predstavnicu i informaciju. Mala pensija počeći. Hvala počeći. Ima li još nešto klipa? Ukoliko nema, možemo li prići ostati? Ko je zato da prihvatimo ovaj plan razvoja? Hvala lijepa. Pošto je ovo... Malo samo, da završimo malo. Pošto je ova godina izborna, vi znate, ovo je zadnja sjednica u ovom sazivu. I trebalo bi da Skupština predloži, ili će, to ćemo se još dogovoriti sa pravnom službom kako da pomoćemo, a predsjedništvo da zakaže. Još nismo odredili točan datum dok ne vidimo još situaciju kakva je. Uglavnom, dok do jeseni trebamo provesti svoje plan. Svi budemo. I nemamo tu šta puno diskutirati, samo da se izjasnimo, znači, a datum će se odrediti nakon. Ko je za? Mislim, to nam je po zakonu kao obavezno. Hvala lijepa, znači, završili smo i petu točku. Pod razno tekuća pitanja, mi smo na predsjedništvu prije eto, raspravljali. Radite o sljedeću. Ovaj saziv skupštine i saziv ovoga predsjedništva koje je trenutno, preko otprilike 80% ljudi su već završavaju drugi mandat. U našem statutu, u članku 17,
i 24. Ja, mi smo predložili skupštini, predsjedništvo predlaže da napravimo izmjenu, jer ovi ljudi su dosta odradili toliko dobrog posla da bi bilo grijota sad ići na da mijenjamo, ako imaju podršku svoje baze, odnosno podršku. Znači, da mijenjamo članak 17 u statutu, da ne bude samo dva mandata, nego da se omogući da podružnice mogu i treći mandat svom članu. Da, ovaj. Pa ne, mislim kad nema nikakvi razloga da ljude koji su dobro prosta digli smo uđemo stvarno na jedan zaštan nivo, sada mijenjamo ljude samo zato što pravno ne dobro nekom svojim. Koliko ima nekih pitanja, molim vas da se i još članak 24 uvoj stavi. Zato tamo je stajalo da predsjedništvo broji od 15 do 21 člana. Međutim, ukazalo se efikasno da mi imamo 11 članova i 6-7 dovoljno je da imamo kvorum. I manje su nam troškovi, lakše usaglašavanje, lakši rad. Ja predlažem, ukoliko nema nekih pitanja, da ova dva člana zamijenimo, odnosno dopunimo. Moramo se pokriti zakonski da nas neće neko kad ovdje ima da ostavljati. Srna bi morao više. Ima neki primjedbe i pitanja. Nema. Ko je za? Hvala lijepa. Ovim smo iscrpili dnevni red. Jedino ukoliko neko od povjerenika, članova skupštine ima neko pitanje ili prijedlog za naredni rad, odnosno dan predsjednik. Mogu ja, gospodine, pitati predsjednika? Ivica je izvoljena. Da li se može neki protesti napraviti u vezi naših problema? Je li se to... Protesti, prosvjedi, se to planirali iza sada? To me interesuje. Da li ste razmišljali u vezi toga? Vrlo su žestoki u Sarajevskom savezu bili kad smo organizirali jedan uvoz. Ja sam, samo da to kažem, ja sam pokušao da govorim, hoće mi izvaditi jedan čovjek. Nedavno mi je bio i ja prekinuo. Ovaj kolega iz Sarajeva također je prekinuo. Dakle, prosim je bio izuzetno nevaljan. Nismo pristojno, nego su oni bili tako uvjetnici. Mi nismo planirali, ali im kažemo, mi ne možemo odgovarati za posljedice vašeg nerada. E sad, ne prihvaćanje. E sad, hoćemo ga organizirati, to ćemo se dogovoriti sa Sarajevom. Jer njih je mnogo više i efektnije kada je... I vidjet ćemo ti sad ovog sastanka sad što imamo. Ako nakon ništa dali, morat ćemo zaprijeti protestima. Mi ćemo zaprijeti prošle godine govora o protestima, razumijete? Išli smo mi na prosvjede 17. I zato je usvojen zakon, da nije ovoga bilo, ne bi usvojen zakon. Da ste planirali u predsjedništvu, na većoj, o tim protestima i tako. Mi smo rekli da ne odgovaramo za posljedice. To i prije i sada i tako. Da. A da li ćemo organizirati, to ćemo se dogovoriti. Hvala predsjedniče. Hvala Ivano. Ima li još neka pitanja? Ima ja jedno pitanje. Ovo kad spomenu, za stari članak, da se treba sjetiti njih. Pa ja imam većinom u mene su, rećemo koji su bili članovi, oni su pomagali. A ostale su super. E sad, kako bi ja došao do evidencije da vidim da li njima odbija i dalje ti tri marke? Odbija. To je po...
odbija sigurno. Ovdje u kancelari odbija ako je muž bio član. Sjednica je završena, ukoliko ne ima, sad ćemo početi. Dok ovi posluži, hvala što mu nazvam. Da ne može, može. Hvala. Dobili smo donaciju, ja sam izganio 5 gajbi i žuje od... Ja sam donirao 2 litra rakije. Svaka sam.